Čini pravom. Posebno vam hvala svima što na ovaj način promovirate i zdrav život i promovirate trčanje. Smatram da u zadnje vrijeme je to neophodno činiti kako bi prva trka Kakanj za pet, a iduće godine da ovaj datum zabilježimo i da se okupimo. Počet ćemo odbrojavati. Do starta. Deset, devet, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sred!
koji ste trčali, dajte barem aplauz svima koji budu prolazili kroz cilju ravninu.